Moj gost je Rajko Ostojić iz Kluba socijaldemokrata, saborski zastupnik, bivši ministar zdravstva, liječnik aktivni. Jesam. Trenutačno, hoćete li vi u štrajk ili prosvjed, gospodine Ostojić? Ja niti u štrajk, niti u prosvjed. Zašto? Dakle, pa naprosto mislim da to nije rješenje. Ne zato što sam to govorim već 20 godina, jel? Nego postoji ono nekakva narodna, sve narodna diljem svijeta, world wide. Karma je, karma is bitch. Oni koji su meni organizirali štrajk, koji su sada ravnatelji, pročelnici i tako dalje, u ministarstvima, diljem, evo, vratilo im se. Ali ja onda i sada sam ja isti. Protiv štrajka, sve se može dogovoriti dogovorom, treba pregovarati. Sjetite se sami, meni su organizirali štrajk i liječnici i sestre. Sestre su štrajkale dva dana ili dan i po i vratile se, a liječnici su naravno štrajkale puno, puno duže. Oni koji su organizirali, sad im se vraća. Dobro, ali je li sad nešto drukčije u odnosu na vaše doba? To je bilo pa je koliko sad? 10-12 godina. Moram pohvaliti Hrvatsku liječničku komoru. Je li bolje u sustavu ili lošije u sustavu? Jer ovdje anketa pokazala da 97% liječnika je čak nezadovoljno. Je, moram pohvaliti Hrvatsku liječničku komoru, predsjednika koji je to organizirao vrlo transparentno. Svi smo dobijali mail, poruke, nekoliko navrata, SMS, podsjetnik, last call. Dakle, sve je bilo lege artis, pitanja su bila korektna, nisu bila navođena. Dakle, anketa je lege artis napravljena. 5000 ljudi je odgovorilo od 14000, što znači skoro trećina ili malo više, ali 2/3 nisu. Dakle, ja osobno mislim da je bolje nego što je bilo prije 10 godina. Bolja je kvaliteta liječenja, bolji su ishodi liječenja, nažalost duže liste čekanja, ali bolja je naprosto infrastruktura. U ovih 10 godina puno opreme je došlo, ne samo u velike kliničke bolnice, nego u županijske bolnice. Pitanje je koliko se one konzumiraju, ali mislim da dozvoljavaju svim tim mladim liječnicima da svoje znanje, kompetencije i vještine naprave tu, u svom gradu, u svom županiji i u Hrvatskoj. Dobro, kad ste pričali o štrajku, kad ste vi bili ministar, to zvuči kao da mislite da je bio neopravdan tada. I što mislite bio opravdan sada ako vi nećete sudjelovati, ali ako gospodine Bobić, na kraju smo sve riješili dogovorom. Napravio sam kolektivni sporazum, dakle, koji je vrijedio do prije godinu dana. Dakle, sve HDZ vlade su radili po mojoj špranci, ne zato što sam ja genijalac, nego zato što naprosto smo radili u korist radnika, jel? Dakle, potpuno jasno. Dakle, štrajk je demokratsko pravo kao javni prosvjed. Samo kažem, karma je, sve se vrati, sve se plati. Uvijek se sjetim ovoga Tološića, jel? Kad sam bio ministar, onda me pisao, obzirom na vrijeme štrajka, kako bi to bilo dobro da ja odem u Kubu, da vidim njihovo zdravstvo u socijalizmu. I desilo se da su svi pročelnici, čini mi se zamjenik župana iz njegove Virovitice, bili u Kubi, sjećate se, prije godinu dana, u velikom posjetu da vide kako to Kuba radi. Sve se vrati. Zato treba biti pažljiv u kameri, pažljiv u pričanju i pažljiv u pisanju, jer riječ pamti. Dobro, kad kažete da je stanje bolje u zdravstvenom sustavu nego što je bilo prije 10 godina, to mislite na ovu infrastrukturu, ove sve stvari, a otkud onda toliko nezadovoljstvo i protiv čega se onda bune liječnici? Pa i medicinske sestre i ostali zdravstveni radnici koji isto vidimo da traže. Pa naravno da želimo sve više i sve bolje, dakle mi se uspoređujemo, živimo u 21. stoljeću, svi smo u nekakvom cloudu, imamo informacije, isti trenutak, istu sekundu i vidimo da je puno bolje u Austriji, puno bolje u Engleskoj, dobro, Engleska baš NIH je sad u problemu, puno bolje u Francuskoj. Naravno da želimo bolje, prema tome neki zahtjevi su vrlo, vrlo opravdani, tipa ti takozvani robovlasnički ugovori za mlade liječnike, što je apsolutno nepotrebno, dakle, u ovoj diljem svijeta. Trebalo bi napraviti ugovor na 5 godina, nakon toga si slobodan. Radi gdje hoćeš, po mogućnosti omogućimo da radi u Hrvatskoj, omogućimo uvjete i tu država treba više intervenirati. Osobito naše bogate županije, bogati gradovi, to su na primorju i u Dalmaciji, koji bi trebali financirati i sufinancirati borbu. Na neki način je pomoći, pomognu ne samo turistima tijekom ljeta što rade, nego naprosto i nama, našim građanima, Hrvatima. A ima li za to interese ili svi žele raditi u bolnicama u Zagrebu? Sporadičan, upravo ste, sporadičan interes je, naprosto nema tu sustavne politike. Tu se, dakle, i ministarstvo rada treba uključiti, jer je borba za svakog radnika vrlo važna. 100.000 stranaca je prošle godine radilo u Hrvatskoj, dakle svaki 17. radnik je bio iz inozemstva. A ove godine će to biti vjerojatno oko 140-150.000 radnika, uključivo i sestre i liječnika koji dolaze iz inozemstva. Mislim da je to jedna kompleksna, dakle, da mislim da kažem, lege artis anketa, dakle, nešto što je potpuno jasno, ja neću učestvovati iz razloga, mislim da nama je naprosto
budemo sasvim iskreni, važno naš pacijent, evo upravo tu kolega koji pacijenta koji je očito potreban za neku intervenciju, nama je, on treba biti u središtu zbivanja. A ostavimo ministarstvo, ostavimo komori. Ovo mi doduše ne izgleda kao hrvatska bolnica. Da, malo je. Prefino. Pre dobro izgleda. Je. Da, ali tu se zaziva i reforma zdravstva. Ono. Tako je. Hoćete li, mislim, Beroš tvrdi da ona je već u tijeku i da se odvija. Ništa. To je nula bodova. Znači ništa se ne događa tu. Hoće li se nešto dogoditi? Sumnjam. A zašto? Izborna godina. Predizborna godina ili izborna godina, sumnjamo. Naprosto ne znam zašto on tu nema snage i kvalitete da to napravi. To mi naprosto ne. A mislim, što je izborna godina, kome bi se tu čovjek zamjerio onda? Liječnicima? Ako ide u reformu, mislim, pacijenata je više nego liječnika. Ako i svi misle da treba reformirati zdravstvo. Pa zato kažem, ja naprosto ne razumijem. Dakle, on mora shvatiti da je on ministar zdravstva i da radi za građane, ne za liječnike. Liječnici imaju svoje zbor. Mislim, ako svedemo to baš na birače, biračko tijelo u zdravstvu je bitno manje nego što ima birača koji koriste u svoje. Ma, slažem se, ali gledamo i sa ovom u zadnjoj prepisci da su neki nisu htjeli puštati neke natječaje ili sad nije odgovaralo i neće pomoći stranci na vlasti ili vladi, tako da možda ovdje kalkuliraju. Ja mislim da bi reforma trebala, upravo iz razloga koji vi govorite, koji su zdravorazumski, jednostavni, logički. Napravi sve da poboljšiš, da pobogneš našim pacijentima, smanjiš listu čekanja, a to zahtjeva dijelom i udar, pod navodnike, udar na sestre i liječnike da rade popodne, da rade vikendom i slično. Nešto što se može napraviti čas posla. To je bio ključan razlog štrajka protiv mene. Smjenski rad i popodnevni rad koji danas tako gorljivo svi govore da je bilo sjajna ideja. Ali prošlo je 10 godina. Treba to je bilo plaćeno, jel? To, pa da, se razmi. Mislim, jer sad je tu taj prijepor oko prekovremenih tih koji se ne plaćaju, a onda i to se može napraviti. Tjerali iz bolnica da im ne bi morali platiti. Pa gledajte, svaki šef ustrojbene jedinice od odjela zavoda, klinike, kliničkog zavoda mora znati gdje mu je liječnik, gdje je na radnom mjestu, može se pratiti koliko je napravio gastroskopija, operacija, pregleda. Danas je, hvala Bogu, sve mjerljivo, sve se može ponderirati. Na koncu mjeseca vidiš da li je unutra, da li je u prosjeku, da li je ispunio normu ili nije ispunio normu. Vi imate emisije, vas neko, isto pod navodnike, ocjenjuje vas, ali ocjenjuje vas i vaša gledanost. Dakle, vi ste stalno u tekmi. Mi u zdravstvu očito nismo u tekmi. Dobro, prebacimo se na drugu tekmu, a to je ta izborna i predizborna koju ste spomenuli. Ustavni sud ukinuo izborne jedinice, odnosno zakon o izbornim jedinicama, rekao da do prvoga vrijedi ovaj stari zakon i da mora biti zamijenjen novim. Hoće li tu biti neko bolje rješenje nađeno ili će to biti samo kozmetika? Igra dupli pas, ako nije čak i trodupli pas. Dakle, Ustavni sud je reagirao kad je reagirao, dao je dovoljno vremena vladajućima, dakle konkretno HDZ-u, da to prekroji. Vidite i sami da ministar već hvali da smo se mi građani srodili sa svojom izbornom jedinicom. Prevedi, znači nećemo ih mijenjati, vjerojatno ćemo ih malo produžiti, dakle osobito tu sedmu koja će sezati tamo do Siska ili dole, čini mi se, skroz do Svetog Roka, dakle bit će veća. Ono što je šteta, trebalo bi smanjiti broj zastupnika, apsolutno. Da, po Ustavu to može ići od 100 do 160, tako, čini mi se, no? Ili 101 do 160. Dakle, 110, bit će nam brže, jednostavnije, bit će to brža razmjena mišljenja. Sabor će postati potpuno drugačiji. Ja bi to smanjio na 100, dakle za trećinu, što nam dozvoljava Ustav, i naravno izborne jedinice da svaki glas bilo gdje, u Slavoniji, Dalmaciji, Primorju, vrijedi isto. Danas, 100. put, glas u Slavoniji je 35% više vrijedni nego u Zadru ili Šibeniku. To treba ispraviti. Ali HDZ zbog toga neće plakati, njima treba obična većina, ponovit ću. Oni će prekrojiti, proširiti, neke suziti, neće zagrebiti izborna jedinica jedna, što ja želim, bit će dalje 4. Ako ne naprave 5, neće napraviti 5, šalim se, ostaće 4. Dakle, ne vidim tu naprosto načina da će HDZ previše plakati i previše sebi nauditi. Zašto u dva navrata SDP koji je bio na vlasti nije ništa učinio? Zato smo izgubili vlast. Nisam siguran da je bio kod vas Bauk, ali zaguglajte. Dakle, naši gledatelji zaguglaju, bio je na N1 i rekao je, nije nam se dalo. On je svojedobno bio rekao da nije to prioritet. Tako je, nije nam se dalo. A moj odgovor na to, upravo zato što se nije dalo... Što to treba za napisati taj zakon? Ono, upravo zato što se nije dalo, ili ti nije bio prioritet, ste izgubili izbore i SDP danas gdje jeste. Ili vam se nije dalo? Mislim, analitičari kažu da se to velikim strankama, što je kažu SDP bio, a više nije,
da se to, da to paše jednako kao i HDZ-u, da zato to nije mijenjano. Visoko vjerojatno, to nije bilo moje, ali na predsjedništvu u SDP-a koji smo o tome razgovarali, ja sam bio naravno potpuno jasan da to treba promijeniti. Iz cijelog niza razloga, uključivo ovo naprosto da bude equal, da bude jednako pravo, jednaka glas i tako dalje. Osobito im nama pod navodnika čak i odgovaralo, budemo sasvim iskreni, jer Slavonija je, dakle, nije SDP-ova izborna jedinica, ako ćemo govoriti čisto stranički. Ali mislim da je Bauk tu bio iskren. Nije bio prioritet. Nije mu se dalo. Dobro, ajde sad 2010. odnosno 11. 12. kad ste došli na vlast, ali 2000-ih, ja sećam krajem 90-ih, je bilo drvlje kamenje od strane oporbe na taj zakon koji je smislio Šeks. To se nazivalo čudnovatim kljunašom, šekimenderingom i svašta nešto. I onda cijele te 2000-te su prošle da niko nije ni spomenuo taj izborni zakon. Onda očito i Račan u pokojnom pasao takav isti, nasljeđen od HDZ-a. Dakle, moram tu biti iskren, tu ću pravdati Račana. Dakle, bilo je bremenito vrijeme. Tad sam bio zamjenik ministra, 2000. godine bilo je bremenito vrijeme. Bili smo u izolaciji, dakle, nikakvih međunarodnih asocijacija. Morali smo napraviti hijerarhiju prioriteta. To je prvo otvoriti se svijetu, drugo napraviti infrastrukturu, započeti. Tu je Čačić i Račan su odradili jedan njihove sjajne letove helikopterom gdje su de facto vidjeli, pogledali i snimili teren, promijenili zakone, ako se sjećate oko toga, napravili prioritet 3 godine, 3 milijarde, 3 sata do Splita. Dakle, trebalo je pokrenuti Hrvatsku, slažem se da je to bila greška, ali ne kao 10 godina kasnije. To je trebalo napraviti odmah. Kako sam ja napravio zakon o medicinski pomognutoj oplodnji, dok sam sjedio u Saboru, u oporbi, i zakon počeo nakon 3 mjeseca naše vlade, tako je Bauk, koji je trebao biti, koji je znao da će biti ministar uprave, trebao napraviti to, staviti na stol. Pa da vidimo, hoćemo ili nećemo. Dobro, sad kad već spominjate to da ste nešto radili u oporbi, nešto to jesam. Ono u formi kao neka vlada u sjeni, ako nije formalno resori nisu bili možda podijeljeni. Prigovor je da oporba sadašnja, u kojoj se ubrajate i vi, ne radi ništa slično. Odnosno, ništa ne priprema, ništa ne predlaže, nego da vi tamo samo čitate novine i kažete evo sad je ovo izašlo za HDZ, pa stanete kod Bašćanske ploče i nešto pričate. Na svu sreću ne gledamo video linkove nekakve kao što su nama susjednim državama, jeli? To je broj jedan, a broj dva, čini mi se da je oporba, danas ćemo ovo naravno upravljati sebe jer sam dio oporbe, previše čitala Alan Ford, previše gledala maratonce, jer to je nevjerojatno. Iz glasa takozvanih lidera, od Grbina do ne znam koga, je Alan Ford, laki, ne laki i tako dalje i tako dalje. To nije problem Hrvata. Problem Hrvata je prazan novčanik. Problem je struja, voda, plin i nuđenje rješenja i liste čekanja. Tako da mislim da osim časnih izuzetaka, upravo tako. Samo je osvrt na današnje novine, uključivo današnju emisiju, visoko vjerojatno, mislim našu, nego moju, nego vašu ili nečiju drugu, i ništa drugo. Čitanje novina. Dakle, Alan Ford. Dobro, kako biste vi onda na Plenković? Evo sad, danas treba biti uvršten u dnevni red ovaj zahtjev Domovinskog pokreta iza koje je stala cijela oporba, dakle, da se ide na glasanje o povjerenju. Samo argumentima, bez osjećaja. Jeste potpisali to? Jesam, dakle, argumentima bez osjećaja. Drugačije to ne ide. Dobro, i što su onda argumenti za opoziv, nazvat ćemo to tako, jer to tehnički nije to, nego glasanje o povjerenju. Da, naravno, vlade. Dakle, pa stanje u državi, dakle, mislim da je to potpuno jasno. Dakle, stanje u državu, inflacija, energetska situacija, dakle, recesija, sve ono nezaposleno, sve ono što nas naprosto tišti, dakle, kad govorimo globalno o državi. Jel? S druge strane, treba zbilja reći svaka čast euro, zadnji čast, Schengen, zadnji čast. Dakle, tu sam ja potpuno jasan, za razliku od Mosta i Domovinskog pokreta, koji dalje žale za kunom i sličnim stvarima. Desilo bi vam se kao sa turskom lirom ili srpskim, ne znam što oni imaju, dinarom ili ruskim rubljem, devalvacija koja bi itekako pokosila cijeli niz Hrvata. Dakle, ja osobno mislim da je vrijeme za izbore, dakle, da bude potpuno jasan, a time mislim da treba ići i opoziv cijele vlade. Dakle, potpuno jasna situacija. Ključno je otvaranje novih radnih mjesta i novčanik. Kažu ljudi iz zapadne demokracije da je strah od praznog novčanika puno veći od ideologije. I to se dešava danas i u Njemačkoj. Znate kakva je situacija u Njemačkoj. U Velikoj Britaniji, znate šta se desilo sa Brexitom, njihovim zdravstvenim sustavom, financijskim slovom, ovom igrom sa Trussovim, kako se zvala premijerka koja je trajala kao i punjena paprika 14-15-16 dana. Jel? Dakle, situacija je ozbiljna i zahtjeva možda naprosto ponovo slaganje karata, ali ne sa ovakvim saborom, ne sa nas 150, nego sa nas 100-tinjak
as soon as possible. Pa da i budu izbori, onda tko i kako i s kime nastupa, odnosno koja je alternativa sadašnjoj vlasti? To je to pitanje koje postavljaju svi. Tko je lider, tko s kime? Pa ja mislim da će evo sad ste vi svi stali iza ovog zahtjeva Domovinskog pokreta, ali to je skoca i konopca. Upravo sve tako. Političke ja naše opcije. Možete li vi ići svi zajedno na izbore pa reći ono jedini glavni cilj nam je srušiti HDZ, ne, pa ćemo onda podijeliti resore? Tu sam vrlo skeptičan. Dakle, naprosto sa ljudima koji su antivakseri, koji su ravnozemljaši, ja naprosto ne mogu. Mogu s njima razgovarati, mogu popiti kavu. Odustao sam od toga da objašnjavam da se zemlja vrti. Od toga sam odustao sam od toga da postoji COVID, ali mogu popiti kavu, ali naravno da s njima ne bih gradio Hrvatsku kako ja želim, Hrvatsku 2050. Mogu potpisati neke inicijative, ali s njima zajedno u koaliciji sjediti na istom ministarstvu, mislim da je to waste of time, gubitak vremena, o tome uopće nema dvojbe. Treba ići po meni u dvije velike koalicije, lijeva i desna, centra ne postoji, možemo, budemo sasvim iskreni i na taj način napraviti. Problem je naravno što nema lidera, problem je naravno što SDP nema snage promijeniti Grbina. A s druge strane, čini mi se da Dončić je jedna od emisija poslao poruku, ucjenu možemo, imate rok, ne znam, sad prvi, treći ili deseti, četvrtoga, ne znam koji datum je rekao. Dakle, očito tu stvari ne funkcioniraju. Došli su naprosto ljudi koji nemaju svoga potencijala. Dakle, nemaju potencijala barem u oporbi kao što ima Ivica Račan i kao što ima Zoran Milanović koji ima ogroman potencijal i 2007. kad smo izgubili za malo i 2011. A dobro, što je bio preduvjet da se vi pridružite toj lijevoj koaliciji u kojoj pretpostavljam svakako je SDP ili ja nemam možemo? Nikako, ja osobno nemam nikakvog preduvjeta. Dakle, naprosto mislim da to ima ljudi koji su zajedno sa mnom radili u vladi, koji su pomagali kao što ja mislim da sam pomagao onima koji su u zdravstvenom sustavu ugroženi, ponovit ću, i građanima i medicinskim sestrama i liječnicima. Mislim da je bilo cijeli niz njih koji su pomagali u financijskom sustavu, dakle sjetite se Švicarca i slično. Bilo je zbilja zvijezda koji su napravili nešto za vrijeme. Dobro, vi to govorite iz perspektive člana kluba Socijaldemokrata, vi ste član stranke i dalje, nisam, jel tako? Član stranke, nisam. Ali biste potpisali da ta stranka i vi svi idete zajedno? Pa ne mogu ime stranke. Dakle, ne mogu ime stranke, ali mislim da ima velika lijeva koalicija. Dakle, ja nemam tu nikakvih osobnih animoziteta. A što onda? Sad to se vi skupite i kaže se, evo, Peđa Grbin je premijer za kandidata i vi svi... Pa gledajte, na pozornici zajedno kličete ponovno, ili? Ma ne baš tako, baš tako. Baš, a mislim, koalicija je koalicija, tako, morate naravno, bez ostatka naravno, onda podržati. Naravno, dakle, ja mislim da treba se stvoriti lijeva koalicija koja se stvara sukladno nekakvom koalicijskom sporazumu koji je potpuno jasna, dakle, i sa jasnim kandidatima. Ne mislim, dakle, mislim da bi barem mi stariji koji smo u Saboru trebali biti 14. Ako bi uopće trebali biti, ali ste trebali biti zadnji 12. 13. 14. Na to potpišem odmah. Ako, ko može biti lider, može se napraviti ankete, može se naprosto napraviti ankete među članstvom, kao što rade Amerikanci, jel tako, među članstvom i pridruženim članovima, dakle građanima ili koji nisu članovi niti republikanaca, niti demokrata, kao što radi SPD, koji je svaki svoj veliku koaliciju sa CDU-om, sjetice se i Merkelice, pito članstvo. Oni su rekli može, ne može. Znači, svako to može napraviti. Definitivno, Grbin to nije sposoban, Grbin to ne može. Da li netko može iz Možemo? Nisam baš previše siguran. Ako gledam Zagreb, šta rade u Zagrebu, naprosto Zagreb su spustili toliko da to više nema smisla. U Zagrebu su mrtvi, podavodnike mrtvi, da budete mi krivo shvatiti, osobito Tomašević, onaj trenutak kad je ušao u počasnu ložu Dinama, taj trenutak mu je greška, kad razgovara i smije se zajedno sa vječitim predsjednikom Dinama, onaj trenutak kad je izbacio i da otkaz trojici radnika Čistoće, na njima se življava, na njima. A danas, ja sam parkirao normalno, da sam parkirao tu na ulazu, mene danas pauk ne može dignuti, gospodine Bobić. Znate zašto? Jer ne postoji pauk u Zagrebu. Ne postoji jer nisu prešli na euro i pauk mene ne može podići. Oni su, kaže, izbacili to troje radnika zbog reputacijske štete. A kolika je reputacijska i još važnije, financijska šteta što pauka već 2 mjeseca u Zagrebu nema. Mjeri se o milijunima kuna. Tomašević, tko je za to kriv? Ona tri radnika Čistoće ili ti, direktor holdinga? Dakle, možemo, možda se neko iskristalizira, a s druge strane, na desnici, znate sami, Grmoja, mračni brat Raspudić, Penava, nema snage, nema kompetencija, nema širine, naprosto to ne ide. Njegov govor o hrvatskom suverenizmu i antiglobalizmu, to je vam pameti, njegov strah od Rusije,
nego strah da će ga neko ubiti. Pa kome je on zanimljiv? Pitaću i Penavu sva ta pitanja. Hvala vam, gospodine Ostojić. Hvala vama.